Sportska infrastruktura na području Osječko-baranjske zahtjeva stalne investicije, a jedna od najnovijih je teniski teren koji je otvoren u sklopu teniskog kluba Donji Miholjac. Pripremamo se za ono što smo nedavno dobili, a to je da ćemo biti regija sporta, Europska regija sporta 2024. godine. Pripremamo se za tu 2024. godinu na način da ćemo još povećati i ojačati investicije u sport, u infrastrukturu sportsku i sve ono što će nas na kraju krajeva činiti kvalitetnijom i boljom i uspješnom regijom sporta 2024. godine. Na otvorenju terena najzahvalniji su upravo predstavnici teniskog kluba kojima će on omogućiti kvalitetniji rad, ali i privlačenje novih mladih ljudi. Upetostručili smo broj djece, što je najbitnije, sad smo na 100-tinjak djece u samoj teniskoj školi koje aktivno treniraju, to besplatno treniraju. Sve ovo nam je omogućila prije svega naša županija Osječko-baranjska uz naravno Ministarstvo turizma i sporta. Velika zahvala još jednom ovom prilikom našem županu gospodinu Ivanušiću koji je izrazito puno pomogao, kao i pročelnica gospođa Tatjana Turajlija koja je isto podržala sve ove naše projekte. Ovaj teren je sagrađen da bi produžili tenisku sezonu. To je identičan teren kao što je u New Yorku na US Openu. Sam teren je sigurno negdje blizu 1 000 000 kuna, ali evo, pomoć županije za samo ovaj teren je iznosila 200 000 kuna. Uz teniski teren ove godine u sklopu kluba također su postavljeni reflektori i zaštitne ograde, a u planu su i dodatna ulaganja. Mi ćemo uskoro raditi dvoranu koja će biti za rukomet i tenis, tako da kažem, radimo kompletno jedan poboljšanje sportske infrastrukture i nadam se da će ova sportska infrastruktura koju radimo i koja će biti, ja se nadam, u godinu dana gotova, omogućiti ponajviše ovim najmlađim članovima, ali tako i svima drugima, svih ovih 300 članova našeg teniskog kluba koji aktivno ovdje igraju i treniraju, da imaju idealne uvjete. Ono što smo još kroz sport uspjeli osigurati dodatna sredstva da bi se educirali treneri u svakom sportskom kolektivu, upravo kako bi osigurali kvalitetno treniranje sa našim najmlađim članovima zajednice, sa našom djecom, a s druge strane osiguravamo i mogućnosti privlačenja dodatnih sredstava upravo za financiranje tih klubova, kako bi zapravo sve bili u onim gabaritima i onim zakonskim okvirima koji su danas na snazi i u Hrvatskoj, ali i u Europi, i kako bi zapravo podigli centralitet Donjeg Miholjca u sportskom smislu. Teniski klub Donji Miholjac može se pohvaliti tradicijom dugom više od 100 godina. U sebe veže niz poznatih sportskih imena, a istaknuto je kako će i dalje ustrajati u stvaranju što više dobrih i uspješnih sportaša.